Nositelj HNS-ove liste u 10. izbornoj jedinici Valentin Dujmović smatra kako su tijekom kampanje uspjeli dokazati za što se zalažu. Kvalitetno rješavanje komunalne infrastrukture, vodoopskrbe i odvodnje sa posebnim naglaskom na zaštitu okoliša. Kad govorimo o Dubrovačko-neretvanskoj županiji, onda posebno kad govorimo o zaštiti okoliša, mislim na Malostonski zaljev. Dujmović dodaje kako se zalaže i za povratak života u zaleđe revitalizacijom i obnovom kamenih kuća. Miho Obradović, koji je osmi na listi, zalaže se za bolje uvjete poslovanja za sve poduzetnike. Počevši od pomoći poduzetnicima, jer poduzetnici su sigurno ljudi koji danas mogu najprije pomoći nazad povratku u jedan takozvani normalni život. Vidimo zadnjih godinama imaju nekih problema kojima sigurno možemo pomoći s nekim novim idejama, počevši od smanjenja prireza, poreza, nekih uvođenja digitalizacije koja je prijeko potrebna sitnim poduzetnicima. Obradović istaknuo i kako je situacija u našoj županiji loša po pitanju povezanosti. Ono za što ćemo se boriti je sigurno hitni nastavak autoputa prema Dubrovniku, završetak Pelješkog mosta i pristupnih cesti, ali samim time i početak gradnje brze ceste prema aerodromu. Na pitanje koliko mandata za Sabor očekuju iz HNS-a skroman odgovor. Ja očekujem jedan mandat u 10. izbornoj jedinici. Mislim da je to za HNS realno. Inače, osim Dujmovića i Obradovića, na listi su od poznatijih imena u našoj županiji Vedran Kunica na 4. mjestu i Marina Vučković-Matić na 7.